السلام. Ma brišite guzicu s njima. Sravas bi. Guzicu brišite. Sravas. Sravas. Sravas bilo. Pa li znate ko to vaše? Dokazane prijave podnoste. Pa kako vas nije sramota? Grad Pleternica financira i grad Pleternica će koristiti. Oduzimam riječ. A vi se posadite na glavu, gospodine prijatelj. Ovako. Ovako nekorektan zastupnik još nije bio u ovoj skupštini. U ovoj skupštini nije. Sram. Prosti. Vi podnoste kaznene prijave. Ma brišite guzicu s njima. Srava smije. Guzicu brišite. Srava smije. Srava smije. Srava smije. Pa li znate ko to vaše... Dokazane prijave podnoste. Pa kako vas nije sramota? Grad Pleternica financira i grad Pleternica će koristiti... Oduzimam riječ, a vi se posadite na glavu, gospodine prijatelj. Ovako nekorektan zastupnik još nije bio u ovoj skupštini. U ovoj skupštini nije. Sram. Prosti. Vi podnoste kaznene prijave. Ma brišite guzicu s njima. Srava smije. Guzicu brišite. Srava smije. Srava smije. Srava smije. Pa li znate ko to vaše... Dokazane prijave podnoste. Pa kako vas nije sramota? Grad Pleternica financira i grad Pleternica će koristiti... Oduzimam riječ, a vi se posadite na glavu, gospodine prijatelj. Ovako nekorektan zastupnik još nije bio u ovoj skupštini. U ovoj skupštini nije.